Iznimna mi je čast što smo se danas okupili i što vas mogu pozdraviti u ovome prekrasnom ambijentu pred crkvicom Svetog Ante u Postirima. Razlog našeg okupljanja nova je izložba pod nazivom Postira u stara vremena, već dobro poznatog postirskog akademskog slikara Ive Kličinovića Bela. On već godinama oživljava unutrašnjost ove barokne crkvice iz 16. stoljeća sa svojim slikarskim dijelima, te na taj način isprepleće neraskidivu vezu prošlosti i sadašnjosti. Nepresušni izvor njegova umjetničkog nadahnuća predstavljaju njegova postira. Poznat je ponajprije po sjajnom ciklusu ulja na platnu različitih formata posvećenih prirodi, moru, posebice valu, valovima, maslinicima, vinogradima, ali i arkadijskom miru otoka i mediteranskoga načina života. Ova izložba pod nazivom Postira u stara vremena predstavlja novo poglavlje u bogatoj karijeri ovoga pejzažnog umjetnika, čija je inspiracija priroda i okruženje u kojem živi i stvara. Spomenula sam kako je veza povijesti i sadašnjosti neraskidiva, a u današnje vrijeme čovjek nerijetko čeznutljivo traži prošlost, najčešće svoju mladost i djetinjstvo. Upravo i naš umjetnik u ovoj izložbi evocira duh prošlosti. Po uzoru na realiste koristi stare fotografije prekrasnih postira kao referentni materijal, te ih vlastitim stilom pretače u slikarski medij. Možemo reći kako nas ovom izložbom vodi na putovanje kroz vrijeme koje se više neće ponoviti. Koristeći tehniku ulja na platnu kao i akrila s ponekad pastoznim nanosima, uvodi nas u prostor i vrijeme koji su zabilježeni samo na crno-bijelim fotografijama. Njegovi snažni kontrasti i žarke boje stvaraju vizualnu eksploziju koja prenosi atmosferu i dušu toga zlatnog doba. Slike predstavljaju živo svjedočanstvo presjeka jednoga povijesnog vremena koji dalje živi u kolektivnoj memoriji zajednice. Svako platno će u vama probuditi vibraciju prošlosti. Čut ćete šapat vjetra i osjetiti toplinu sunčevih zraka koji obasjavaju pitoreskne uske uličice i životpisne krajolike. Mladima će zasigurno biti zanimljivo vidjeti svakodnevnicu svojih predaka. Kažu da svako vrijeme nosi svoju ljepotu, ali usudim se reći kako mlađe generacije mogu zavidjeti na oskudnijem, ali svakako skladnijem i mirnijem načinu života koje je ovdje prikazano. Usudite se uroniti u tajanstveni svijet prošlosti. Probudite svoja sjećanja. Potaknite svoju maštu i osvijestite sebi vrijednost naše povijesti i kulturnog nasljeđa koje u kaosu suvremenoga života često zanemarujemo. Svi ponekad svijet doživljavamo površno. Složit ćete se, vjerujem, da su umjetnici kao i pjesnici čuđenje u svijetu, vječno treptanje, jer ogoljuju dušu kako bi nas, čije su oči često uprte u zemne stvari, potaknuli na samorefleksiju. Ivo Kličinović Belo upravo to radi ovom izložbom. Vraća na put istinskih općeljudskih vrijednosti. Umjetniče, hvala vam na ovoj bogatoj izložbi koja će budućim naraštajima svjedočiti o ljepoti jednoga vremena i kada sjećanja izbljede. Uživajte. Evo, riječ prepuštam umjetniku.